Makedonski ministar za lokalnu samoupravu Suhejl Fazli na obilježavanju godišnjice pogibije makedonskog predsjednika Borisa Trajkovskog kazao je kako je Trajkovski bio čovjek od kojeg mladi političari mogu mnogo naučiti. On je znao u teškim momentima kako da donese odluku koja može da košta političkih poena. Mlade generacije mogu vidjeti kako se teške odluke mogu donijeti u pravom trenutku. Trebaju da budu hrabri kako bi mogli vladati tom situacijom. 15 godina nakon ove nesreće brojni Makedonci, poznanici i prijatelji Trajkovskog nisu preboljeli njegovu smrt. To sam shvatio kao ličan gubitak prije svega, a onda i službeni. Izgubila je i Makedonija i nadležne institucije, a i veliki krug prijatelja, ljudi i profesionalaca izgubili jednog velikog čovjeka i cijelu ekipu sa njim. Podsjećamo, 26. februara 2004. godine Boris Trajkovski je zajedno sa svojim savjetnicima, obezbeđenjem i pilotskom posadom poginuo prilikom pada aviona u mjestu Rotimlja nedaleko od Mostara. Uprkos brojnim napadima i tvrdnjama da je Trajkovski ubijen, tužilaštvo Bosne i Hercegovine nakon 2 istrage za avionsku nesreću nije nikoga optužilo, jer je istraga pokazala da nema elemenata za pokretanje kaznenog postupka. Sumnjata postoji baš poradi toga što ima jedan. Znamo da nije rijetkost u ovoj regiji da političari spremni na hrabre odluke koji se pojave u određenom trenutku to znaju platiti svojim životom. Zato postoji sumnja u narodu da je na Trajkovskog izvršen atentat, no bez dokaza to je teško utvrditi. Iz ambasade Sjeverne Makedonije u Sarajevu navode kako su jako dobri prijateljski odnosi između Sjeverne Makedonije i Bosne i Hercegovine. Pored tradicionalno dobrih i prijateljskih odnosa između svih naroda u BiH i Makedoniji i saradnje između obiju država, ovo je još daje jedan dopunski input saradnje između naših obiju država. Obilježavanju 15. godišnjice smrti Trajkovskog, njegovih saradnika i članova posade prisustvovali su brojni predstavnici vlade Sjeverne Makedonije, ambasade Sjeverne Makedonije u Sarajevu te predstavnici Hercegovačko-neretvanskog kantona i gradske uprave Mostara.